Mandarine, kruške, jabuke, šljive, paprike, krumpir, luk. Velika je ponuda voća i povrća, ali kupaca je manje. Nekad jedno od najprometnijih mjesta u gradu, Livenjska zelena tržnica, oduvijek zvana u narodu pijaca, bila je puna kako prodavača, tako i kupaca. Danas trgovci na Livenjskoj tržnici vode borbu sa shopping centrima, koji također nude dnevno svježe voće i povrće, a uz to su, kažu nam, prisiljeni povećati cijene svojih proizvoda. Prodavači na tržnici govore nam da su cijene prihvatljive, ali da ljudi ima sve manje, a i oni koji su tu da manje kupuju. A što se tiče kupovine, nemamo problema što se tiče krompira. A sad što se tiče druge robe, ono ide lagano, polako, a krompira, cijena se kreće marka i po do dvije marke. Znaš, za svačiji džep baš tako. Slabo, slabo. Danas baš je slabo. Nema svijeta, vjerovatno još nisu mirovine. Onda kad budu mirovine, onda će biti više. Pa nije skupo, može se na domaće i domaće. U mene nije skupo, ali više vole od Hercegovaca. Pa ne baš da kupuju puno. Pošto je sve poskuplo, tako su cijene. Eto je, vjerovatno je to razlog. Kupuju nam moć opala i gotovo, nema šta. Nemaš nikome prodati, ima svi to ovdje. Neko kupuje ovdje, neko kupuje po centrima, svak sebe nađe u kvaliteti i u cijeni. Mnogi građane i dalje privlači kupovanje na zelenim tržnicama, najviše zbog kvalitete samih proizvoda. Sa većinom moraš vidjeti, tržnica je uvijek puna, je malo su cijene otišla, tako otišla si i sve ostalo i šta ćeš. Pa da, uglavnom, mora se živjeti, moraš uzimati. Dosta je skupo, ali šta ćete, skupe su cigarete na kraju krajeva. Pa da vam kažem, poskupo je, ali šta ćemo, svugdje je skupo. Rana jesen je vrijeme kada na tržnicama obiluje povrće od kojeg se pravi zimnica, koju i dalje netko pravi, a nekome je postala i neisplativa. Da, imamo i uzgajamo nešto iz svoje, obavezno pravimo zimnicu i to se isplati i to nema cijene, vjerujte. Skupoća, jako skupoća, recimo 4 marke ove paprike, zar se isplati ajvar praviti? Ne. Ne isplati se. Cijene rastu, a plaće i platežna moć kupaca to ne prate. Možda je najteže umirovljenicima, koji bi sigurno više i kupovali domaćih zdravih proizvoda na tržnicama, da nisu prisiljeni svaki mjesec donositi teške odluke na što malu mirovinu potrošiti. Možda može ko ima zdravlje, ali ko je težak bolesnik, vjerujte da ode mirovina na lijekove. Pa ja sam jučer platila 2 lijeka 110 maraka. Znači doslovno morate u pojedinom trenutku birati, to ćete evo nešto sebi fino kupiti ili ću lijekove sebi kupiti? Lijek iđe prije. Nažalost, lijek iz prirode u obliku domaćeg zdravog voća i povrća mnogima je postao preskup. Jedan dio građana koji se mogao naviknuti na to povećanje i dalje posjećuje tržnice, a trgovci se u Livnu sa sjetom sjećaju nekad velikih gužvi na tržnici uz nadu da će takvi dani ponovno doći.